Da. Wow, Što je to that bilo? was amazing. Ronja će vola kečap za njima, jel? That was amazing. Evo sad ćemo, wasn't it? čekamo kečap. Moj gulašić, ha ha ha. Ne donosio. Kalebovi linji. I Avina ribica. A ti ništa. Lovro, šta ti to jedeš tamo? Prasca, za prasca. Ide još jedna. Je već bija. Hoćete i njima paliti? I ovo Ne bi bilo lijepo da ne govorim. Okay. Free. Ma bravo. I sad vas lijepo molimo samo kečap. Evo već Veće. Oh, so awesome. Damir uživa. Sad ćemo 1000 kuna. Joj, jesmo zezamo, ova žena sve pamti. A dobro, oni tu imaju zmata i sve. A ti si jadnica, baka nema niš za jesti. I onda vidiš kako vida dodaje Grgoviću kao... Vida je bio si ruka. Mislim da je